Jedan od najvećih mistika svih vremena, Rudolf Steiner, rodio se u Hrvatskoj, u Međimurju, na mjestu na kojem se, kako je rekao, dodiruju Slaveni, Germani i Kelti. Ne postoji značajno područje koje Steiner nije dotaknuo u svojem nauku o čovjeku, antropozofiji. Valdorska škola i biodinamička poljoprivreda samo su najpoznatiji primjeri, ali uz njih stoje pojmovi poput organske arhitekture, u ekonomije, Antropozopska medicina koja uključuje plesnu, glazbenu i manualnu terapiju i stotine i tisuće tekstova u raznim duhovnim aspektima čovjeka. Između dviju rijeka danas se nalazi i centar doktora Rudolfa Steinera. Dakle, ne manjka razloga da se sretnemo i ovdje. Na rubu znanosti. Dobar večer. Dijana Posavec, ravnateljica je centra doktora Rudolfa Štajnera u Međimurju, a Romana Lekić, pročelnica odjela za turizam na Visokoj školi za komunikacije i turizam Edward Bernays. Dobar večer. Dobar večer. Pa evo, kupili smo se ovdje da bismo se posjetili na jednom mjestu uh, uh, sveobuhvatnog dijela Rudolfa Štajnera, uh, našeg, vašeg Međimurca koji je danas eto na mnogo način aktualan, a u isto vrijeme otvorio mnogo područja koja eto cijelo vrijeme su s nama pa došlo je njegovih 40, ne pet minuta nego 45. pa eto za sve one možda čak i mlađe gledatelje koji je tako se događa s temama da nekako se zaborave podsjetiti pa onda dođu mlađe koji možda nisu ni čuli za rudolfa Štajnera, a s druge strane neki već godinama čitaju njegove knjige i predavanja kako biste vi opisali rudolfa steinera što je on bio ili tko i kako je ukratko izgledao njegov životopis. Štajner pa, je e, rođen 1861. godine u tadašnjem e, austrougarskom carstvu, da, dakle u Donjem Kraljevcu, danas se to nalazi na području Hrvatske u Međimurskoj županiji na krajnjem sjeveru e, Hrvatske i e, njegov otac je u stvari radio kao e, službenik austrougarskih željeznica i često su se selili. I u vrijeme kada se gradila prva pruga u današnjoj Hrvatskoj, tada je njegov otac, Johan Štajner, bio poslan u Donji Kraljevec da radi kao telegrafist. Tu se tada rađa mali Rudi, Rudolf Štajner, koji je dva dana nakon toga, 27. kršten u crkvi pokraj u Draškovcu. Postoji i taj krsni list u crkvi. I nakon 18 mjeseci tata, njegov otac, odnosno dobiva premještaj i oni odlaze bliže Beča. Štajner e, je često puta, kad su ga pitali za mjesto rođenja, naveo da je rođen na tromeđi keltske, germanske i slavenske kulture. I da je vrlo važno za njega da je rođen na mjestu gdje su slaveni, jer je na taj način bio prijemčljiv za sva ona znanja koje ćemo u današnjoj emisiji malo više elaborirati. Međutim, taj govor je vrlo interesantna. 1912. godine u Helsinku koji je držao Rusima i govorio da vrijeme Slavena dolazi. Štajnjer je završio visoku tehničku školu u Beću, međutim, doktorirao je filozofiju. Imao je dvije žene, bio je čovjek svog doba, odnosno nazvali su ga već tada, da je genije svog doba, odnosno da je čovjek za novo doba i često puta u nekakvim razgovorima a i, i, i nekim starim tekstovima je bilo stvari rečeno da je štajner čovjek koji je dao znanje za vrijeme koje tek dolazi ja se nadam da je to ovo vrijeme i zato ste vi ovdje. To, to je upitno da li se trebamo tome nadati. Je. Jedno pitanje, kako biste vi opisali Rudolfa Steinera? Obično kada u enciklopedijima su bilješke o njemu, uvijek je tu niz reći jer takvi ljudi malo renesansnog tipa se odupiru preciznim definicijama i nije on jedini. Pa ga se zna opisivati kao mistika i kao filozofa i kao znanstvenika. I puno je on podjela, zap, zapravo puno on i dodirivao se sa puno područja. Kako, kako bi ga vi opisali? Što biste rekli kad bi vas netko pitao što je Rudolf Steiner? Rudolf Steiner je bio čovjek koji je možda imao neka osjetila razvijenija nego mi obični ljudi i imao je doticaj sa jednim svijetom koji on naziva duhovni svijet i htio je učiniti razumljivim i to je dokazao na znanstvenu temeljen način da postoji nešto iza našeg fizičkog materialnog svijeta što se zove duhovni svijet odnosno duhovna pozadina. I po tome je on specifičan jer je prvi koji je upravo na znanstvenu temeljen način dokazao da to postoji bili mi toga svjesni ili ne ali sva ostala znanja bazirao je upravo na tome da se spoji to duhovno u čovjeku sa duhovnim u svemiru dakle možda je gledateljima i nama teško razumjeti Steinera, međutim, toliko mnogo predavanja, 7500 tisuća predavanja, gotovo 400 knjiga, sve to je opremljeno u 330 svezaka. Mjerili su jednom prilikom, to je 7 metara štiva koje je on ostavio iza sebe, možda i možda nam je i teško razumjeti, međutim, svako malo smo sretni da takvi ljudi dolaze na planetu Zemlju koja ostavljaju znanja za neke možda buduće generacije. Evo proći ćemo kroz ta područja kojeg on dodirivao, ali evo gospođo Lekić trebalo bi možda reći u kojem kontekstu se Štainera povezuje sa teozofijom jer bio je on i dio toga, ali i nije bio dio toga, imao je neke drugačije ideje. Pa koja je to veza Štajnera i teozofije? Je li njega u konačnici nakon svega zapravo ispravno zvati teozofom ili nije s obzirom da je on... Mislim, on je bio i teozof i iz teozofije je nastala i antropozofija. Tako da možda najbolje objasniti razliku između Aha. teozofije i antropozofije da se zapravo shvati što je Štajner zapravo htio. Jer on je negdje od tamo 1902. do 1913. bio u teozofskom društvu. Njemu su ponudili da bude on je bio predsjednik jedne seksije u, u Berlinu i s njime je bila i njegova tadašnja suradnica, kasnije mu je bila druga suptruga, Marija von Sivers. I oni su uh, radili na uh, teozofiji koja je, dolazi od grčke riječi teos i sofija, znači mogli bi je prevesti kao znanost o božanskom. Koja je imala uh, nešto što zapravo Steiner tek kada je Madame Blavatska koja je bila predsjednica teozofskog društva otišla i kad je došla Besant i njezin suradnik Led Bitter tu su zapravo počeli problemi jer je teozofija išla više ka spiritualnom Zapravo kao ka Da, zapravo više može reći ka spiritizmu. A antropozofija i e, to što je rekla Diana, znači on je htio otemeljiti znanstvenu priču. I e, najveći zapravo skandal koji se izbio, koji je njemu zapravo, da tako kažemo, bio znak, signal za uzbunu da mora izaći iz devozovskog društva, e, bio je skandal kada su uzeli jednog dječaka indijskog 14 godina, Krišna Murtija, govorimo o Zofima, o Anibesanti Besanti o Ledbiteru, i proglasili ga inkarnacijom Krista. To je bilo malo previše. To je, je bilo ne... za njega malo previše, tim više što je izbio veliki skandal. Roditelji su tužili Ani oni su dobili sud i tu, su, tu je svega i svačega bilo i naravno da steiner sa kao čovjek koji je spojio prirodne znanosti i sa duhovnim znanostima koji je htio sasvim drugačije metode i drugačiju priču to mu nije odgovaralo i on je izašao iz teozofskog društva i možemo nekako godinu 1913 označiti kao početak stvaranja antropozofije. Znači, za razliku od teozofija, antropozofija je znanost o čovjeku. Znači put kojim zapravo čovjek može prevladati sve ono negativno koje je stjecao kroz inkarnacije zemlje i kroz planetarni razvoj zemlje. Znači na jedan drugačiji način spojiti duhovno duševno i fizičko i ta tročlana priča se pojavljuje u antropozofiji i u svim disciplinama s kojima antropozofija, u kojima antropozofija osnova ona se pojavljuje ta tročlanost i u društvu nalazimo je i kod valdorske pedagogije kod medicine kod svega što ćemo večeras dotaknuti tako da zapravo taj spoj tog materijalnog duhovnog i duševnog je zapravo jedan od zadataka antropo filozofije I ono što je možda bilo neshvaćeno ljudima onoga doba, a mi danas kroz epigenetiku, kroz kvantnu znanost, kroz kvantnu medicinu puno bolje možemo razumjeti Štajnera, ali on neke stvari predvidio i vidio, s obzirom da je bio vidoviti, da je neke stvari zaista do savršenstva kroz svoj opus objasnio i kroz predavanja. Znači ta priča gdje mi danas smo dobili, zahvaljujući Štajneru, alate dobili smo alate, metode i tehnike za taj duhovni razvoj. Sada ćemo staviti te alate, vratit ćemo se njima kasnije. Jedna od poglavlja u priči o Štajneru uvijek je jedna građevina koja se zove Geteanum, što također ima i veze sa njegovom sklonošću prema Geteu. Pa je bio jedan Geteanum, pa je nestao, pa je bio novi i tako. Možete mi ispričati tu kratku priču i što je zapravo Štainer htio sa tim svojim, tom svojom građevinom koju je tako nazvao po pjesniku u kojem se inače divio? Dakle, Štajner je jako puno putovao u ono vrijeme. E, nekad je znao raditi više predavanja godišnje nego ima dana u godini. I tada je jedan poklon dobio. E, donirali smo jedno veliko zemljište e, u Dornahu. To je blizu Bazela u Švicarskoj. I tu je krenuo sa izgradnjom 20. godina prvog geteanuma. To je bila jedna velebna, prekrasna zgrada. Na, nazvali su ga Antropozovski hram i bio je napravljen od drveta, od dvije kupole, oslikan sa vitrajima. 2000 umjetnika iz 20. zemalja je radilo na tom hramu. Međutim, previše ljudi je dolazilo k njemu slušati ga i pomagati mu, a to je vrijeme jačanja nacizma u Njemačkoj. I na sam badnjak 31.12.22. godine podmetnut je požar. Prvi getanum je izgorio do temelja i to je bio jaki udarac samom Štajneru. Šokantno. Međutim, on odma ide, kreće i radi nacrte za novi drugi getanum i tada se kreće igrat sa za ono vrijeme potpuno novim materijalom, a to je armirani beton. Taj drugi getanum je velika jako zgrada, ima nekakvih sedam spratova. Nutra bi stao cijeli prvi getanum, on je kompletno od armiranog betona, veličanstven. Juž danas je to, ova glavna dvorana ima preko tisuću sjedećih mjesta, Tamo dolaze ljudi doista iz čitavog svijeta, gotovo pola milijuna posjetitelja godišnje, održavaju se velike konferencije. Međutim, Štajner tu nije stao, on međutim nije doživio kraj tog završetak tog drugog geteanuma, ostavio je nacrte po kojem je on građen. Međutim, on je još ostavio 15 nacrta za druge slične zgrade koje su napravljene po organskoj arhitekturi i specifično je da je jedan od rijetkih arhitekata koji u stvari uopće to nije bio i nije učio od drugih arhitekata. I evo ja godišnje jedan put idem u Dornah, u Geteanum. Međutim, to je jedno ogromno naselje takvih i sličnih manjih zgrada. E, to je, cijelo taj Dornah je jedan muzej na otvorenom za sebe i tu vam se nalazi svjetski centar e, za biodinamiku, svjetski centar za antropozofiju, njegova arhiva, svjetski centar za sve one segmente e, za koje je on ostavio e, temelje svog nauka i prekrasno je, doista, i to je švicarska država proglasila i onaj prvi, i ovaj novi getanum, i još neke zgrade kao kulturna baština švicarske. Mm. Dobro, sad se prebacimo malo na drugo područje. Danas uopće pojam valdorske pedagogije nije poznat nije nepoznat, no sad kolikima je poznata njena na povijesti kako je ona nastala, a onima koji je, znaju da ona vodi do Rudolfa Steinera. Pa na koji način što je inspiriralo i možda koji biografski događaj su presudili tome da se to da je zapravo Rudolf Steiner dao nacrt jedne pedagogije koja je danas eto opet vrlo suvremena u okviru recimo takozvani demokratskih škola ima puno elemenata toga, i, a i drugdje. Pa što bi to bila ta valdorska škola, valdorska pedagogija? Pa Otkuda ime Valdors i zašto opće valdorska škola? Mislim, to je jedan, da kažemo, oblik pedagogije koji je Rudolf Steiner kroz svoje iskustvo, on je imao izuzetno bio talentiran i bavio se, da tako kažemo, instrukcijama, pomagao je djeci u razvoju. Čak se bio okladio, radio je u jednoj obitelji ovaj, gdje je bilo jedno djete koje je bilo bolesno, imalo je hidrocefalus i ono, da kažem, potpuno su ga upisali. On je rekao, ja ću u dvije godine to dijete dovesti do toga da će ono ići u normalnu školu. Ne samo da ga je doveo da će to dijete ići normalno u školu, nego je sa tim svojim metodama, iz kojih je poslije i nastala valdorska pedagogija, uspio ga dovesti da je tao dijete završilo medicinu. Nažalost, poginuo je u, u onda u ratu, ali je to bilo njemu presedan i kad je vidio ovaj, na koji način to se može napraviti, upravo je kroz tu priču promatranja temperamenata, da ne možemo prema svakom dijete tu isto postupiti, i izuzetnu ulogu je postavio valdorskom učitelju, odnosno odgajatelju, koji mora raditi na se, jer to je oblik takozvani kako bi ja možda to nazvala mislim da bi se Steiner sa mnom složio, to je jedna vrsta majeutike gdje taj pedagog, taj učitelj, taj odgajatelj pomaže da se ono što postoji u djetetu rodi i potiče određene snage da to dijete bude ono što ono treba doći zašto je došlo na ovaj svijet. Kod antropozofije nisam rekla da je izuzetno važna priča o inkarnaciji, odnosno o reinkarnaciji i o karmi koja je važna za to što dijete dolazi, odnosno duša se utjelovljuje i dolazi na ovaj svijet sa određenom zadaćom. I upravo prepoznavanje toga što je u svakom djetetu ne može dovoditi do uravni lonke. Znači, to je jedan individualni pristup, znači podjela na četiri temperamenta gdje su izuzetno važni ritmovi i razdoblje od sedam godina. Jer od rođenja do prve sedme godina je taj prva faza i koja prestaje kad dijete dobije mliječne zube. Nakon te druge faze sedam godina je druga faza razvoja, onda nam je faza puberteta. Imamo četiri faze koje se poklapaju sa razvojem čovjeka i sa evolucijom zemlje sa fazama koje je ona prošla. I mi sada smo u takozvanoj ja fazi, kada jača čovječe ljudsko ja i čekaju nas i našu zemlju, čekaju još tri razvoja prema tri razvojne faze i nas kao ljude čekaju još tri razvojne faze. A koji su? To su, a, a, pardon, to su ovaj, a, a, imaginacija, znači jedna vrsta duhovnog slušanja, znači inspiracija, duhovno gledanje i kao najviša faza prema kojoj težimo, to je intuicija, znači to je ta završna faza u kojoj bimo mi zapravo trebali biti manje više svi vidoviti i gdje se formira nešto što je nazvao ovaj Steiner grupna duša, koje onda pomažu svi ti mogući, kako ih je on zvao, hjerarkije, anđeli, arhanđeli i tako dalje, da sad ne ulazimo u tu dubiozu, ali uglavnom put djeteta od rođenja pa do kasnije je vezan za sedam tih godina. Dobro, a kako se, koji su točno principi te pedagogije u praksi? Šta, na koji način su oblikovani i To znači, da je od vrtičke dobi, znači jasličke vrtičke dobi do osnovne škole, srednje škole, su, na primjer, davanja sasvim drugačije organizirana nego u klasičnoj školi radi se u cjelinama jedan učitelj predaje od prvog do osmog razreda u principu u valturskim školama se ne ocjenjuje opisno je ocjenjivanje kod nas u hrvatskoj je to malo promijenjeno jer smo se prilagodili našim, ovaj, našim zakonima ono što je izuzetno važno je uloga roditelja znači dijete roditelj i, pre, i učitelj su izuzetno važni Radi se rukama, ruke su izuzetno bitne i izuzetno je bitno rad tijelom kroz terapiju glazbom, euritmiju o kojoj ćemo kasnije nešto reći, kroz crtanje, rad u vrtu, gdje se zapravo dijete na jedan holistički način upoznaje sa svijetom oko sebe i gdje se na primjer stvari ne rade na način da, da se da dijete uči na pamet. Ono na primjer nemaju udžbenike, nego dijete samo radi udžbenik. Mislim, imaju... Dobro, gdje je danas još, dakle, gdje danas sve živi Valdorska škola, kao jedno nasljeđe Rudolfa Štajnera, koje Prilično, Evo, ja sam, i ja sam pripremila, ja sam pripremila, ja sam se... Ja sam bila impresionirana. Da čujemo te brojke. Njemačka, 232, Sjedinjene američke države, Nizozemska, Švedska, Australija, Norveška, Svicarska, Italija, Velika Britanija, Austrija, Kanada, jako puno škola u svijetu, imamo jako puno antropozovskih društva i ono što je mene, ipak sam ja u, u turističkom sektoru, da danas postoji preko 10.000 firmi na svijetu koje rade po antropozovskim zapravo načelima i gdje je jedna interesantna priča koju možda ne znaju slušatelji da je Camp Hill Movement koji je nastao u Škotskoj upravo znači, za djecu sa posebnim potrebama, gdje postoji danas u cijelom svijetu takve edukativne ustanove, da je upravo nastao po načelima Rudolfa Steinera i jedna škola se tako i zove. I ono što je isto interesantno za reći, da kasnije sve moguće terapeutske metode koje su kroz jedan poseban dio koji se proučava i na fakultetima, pogotovo u Njemačkoj i u njemačkom govornom području, se bavi tom terapijom. A to to malo kasnije doći. Da. sad, da. Ćemo sad uh, obrazovanje za sebe. Ja bih samo, se... ako smijem, ipak rekla da postoje Valdorske škole i vrtići u Hrvatskoj. Svakako. Evo, nedavno je otvorena uh, i Valdorska gimnazija. I imamo osnovne škole imamo djeće vrtiće. Uh -huh. Pa u imamo U Rijeci i u i gotovi... Zagrebu su da. osnovne škole Tako. i u Zagrebu je srednja škola. Pa sad bi trebalo ponešto reći o još jednom području gdje je Steiner bio inovator, a zapravo je on udario puno temelja na temelju u su mnogi drugi radili inovacije, a to je biodinamička poljoprivreda. U njoj je u ovoj misli već bilo više puta se govorilo i gostovali su razni ljudi, ali evo za potrebe ove cjelovitosti emisije, kako biste, dakle, vi ukratko objasnili što bi bila biodinamička poljoprivreda za razliku od drugih poljoprivreda i koje je to područje i na koji način ga je Štajner oblakovao? Biodinamička poljoprivreda je poljoprivredna proizvodnja koja ima veliku, odnosno inovativna poljoprivredna proizvodnja koja ima veliku dodanu vrijednost. Što to znači? ta vrsta proizvodnje poznata je kao najstarija vrsta proizvodnje međutim nakon Prvog svjetskog rata kreće razvoj kemijske industrije i ona kreće prema poljoprivredniku kao pomoć sa svojim mineralnim gnojivima i kemijskim različitim sredstvima pesticidima herbicidima i slično međutim vrlo ubrzo javljaju se problemi i najveći poljoprivrednici veleposjednici tadašnje velike njemačke obraćaju se štaineru jer javljaju se problemi kod stoke javljaju se problemi sa degeneracijom sjemenja javljuju se problemi sa pitkom vodom jer se koriste nove kemikalije javljaju se problemi kod ljudi koji jedu takvu hranu i došli su do štajnera e, zamolili ga da da znanje o poljoprivredi budućnosti jer ako će proizvoditi hranu na taj moderan način kada kreće primjena kemijskih sredstava da to neće biti u redu tada štajner šest mjeseci prije kraja svog života okuplja ljude, nekakvih stotinjak ljudi, među kojima je bilo i desetak doktora znanosti iz različitih područja i održava poljuprivredni, desetodnevni poljoprivredni tečaj u kojem daje smjernice za poljoprivredu, za vrstu proizvodnje opisuje metode i principe s, po kojima možete proizvoditi hranu a da ne, ušt, ne, ne uništavate e, bioraznolikost odnosno ono što je najvažnije a to je humus to su nekakvi principi koji podrazumijevaju korištenje biodinamičkih pripravaka odnosno preparata koji podrazumijevaju plodored koji podrazumijevaju e, rad e, na poljoprivredi e, u određeno e, vrijeme prema sjetvenom priručniku, dakle koriste se kostela, konstelacije mjeseca i ostalih planeta e, i na taj način e, se može proizvoditi hrana koja štetno ne dijeluje na e, planetu, zemlju, na biljni i životinski svijet. Napravljena su mnoga znanstvena istraživanja, mnogo doktorskih dizertacije o primjeni biodinamičkih pripravaka vezano za ovakvu vrstu uzgoja. Ono što je najvažnije jest da oni, a imamo ih u Hrvatskoj i Međimurju koji proizvode na biodinamički način, prije svega moraju biti ekološko poljoprivrednici certificirani ako rade za daljnju prodaju, i nakon toga se ide na biodinamiku koja nije komplicirana, možda se sad to tako čini. Kvaliteta hrane je više kvalitetnija u smislu da u sebi u sebi nosi taj životni impuls koja možda neka druga hrana uzgojena na drugi način nema tako da je stog razloga ta poljoprivredna proizvodnja proizvodnja budućnosti jer samo ako ćemo uzgajati hranu a možemo uzgajati ako imamo zdravo i život tlo na taj način ćemo jesti hranu koja u sebi ima život i na taj način ćemo imati i zdrave misli i zdrava djela jel kao što je to jedan poznati spisatelj rekao. E, mi radimo kao centar Steiner dosta na edukacijama, e, diljem Hrvatske i šire, e, o i radionicama o biodinamičkom načinu uzgoja, jer e, sve cifre koje govore o tome u koris na razini svijeta Europe da potražnja na godišnjoj bazi svake godine raste dvocifrenim, dvocifrenim brojem, jer ljudi jednostavno traže takvu vrstu hrane. Evo, kad ste rekli porast potražnje prije ne znam koliko godina, možda desetak, jedan pionir biodinamike u Australiji, Aleks Podolinski, bio gost u emisiji, objašnjavao je te nevjerojatne zap humuse koje nastaju na nevjerojatne načine. I spominjao je farme veličine Istre u Australiji, koja inače ima jako sušno tlo, dok se inače ponekad razmišlja da je bio dinamika nešto namijenjeno samo vrtovima. Pa eto, ukratko, ako možete reći, koliko je danas biodinamička poljoprivreda uzela korijena ne samo kod nekih entuzijasta i lokalnih vrtova, nego ovako malo šire u svjetskim razmirima i možda na stotinama i tisućama hektara. 200 tisuća hektara, tisuće i tisuće poljoprivrednih proizvođača na svim kontinentima, gotovo svim zemljama, na koji način prepoznati tu hranu. Ona je označena oznakom Demeter i imate velik broj proizvoda u svim zemljama svijeta koji su označeni tom oznakom Demeter. Demeter znači da u toj proizvodnji hrane koristite 13 dozvoljenih pripravaka koji su dozvoljeni da se koriste u takvom uzgoju hrane. Za razliku od ekološke gdje je dozvoljeno 47 različitih supstanci pripravaka ili konvencionalne gdje možete koristiti preko tisuću različitih kemijskih supstanci za, za uzgoj hrane. Dakle, e, potražnja i proizvodnja ovakve hrane u porastu, što je dobro, i doista u svakoj zemlji možete naći biodinamičkog poljoprivrednog proizvođača ili organizaciju e, koja se sa koja time to podržava. Još jedno područje koje je Rudolf Steiner e, dotaknuo, osim obrazovanja, vidjet ćemo kasnije ekonomije društva, jest e, medicina. To zapravo ne treba ne čuriti jer sve je to na neki način vezano uz određene skladne odnose raznih materija, materijala ili principa. Pa koji bi bio princip temeljni i na čemu se temelji to što bi smo mogli nazvati i što se zove antropozovskom medicinom i čega sve ima unutra? Evo, gleda se čovjek u kompletu, da kažemo holistički i za razliku od nekakve klasične medicine koja tretira samu posljedicu, ovdje se traži uzrok bolesti i gleda se čovjeka da se ta uh, aktivirajuća i snaga pokrene uz određene metode i uz određene lijekove koji nisu samo nekakvi farmakološki lijekovi, nego koji su napravljeni na jedan drukčiji način, koji su to, na primjer, po homeopatskim principima odgovarajućih biljaka. Evo, popularna je sada i mela koja je ovaj, inače parazitska biljka, ali koju je zapravo Steiner otkrio da je izuzetno kvalitetna u liječenju određenih vrsta karcinoma. I evo danas postoje mnoge firme koje rade pripravke koji su na, na toj bazi. Kod priče o antropozofskoj medicini jako je važan liječnik. Jer liječnik vodi pacijenta, isto kao i učitelj i odgajatelj u valdorskoj pedagogiji, on vodi na putu ka iscjeljenju. I te unutarnje snage koje se aktiviraju uz pomoć određenih metoda su bitne i one su te zapravo da pacijent se može izlječiti. Znači, to je oblik zapravo iscijeljivanja i samo iscijeljivanja gdje mi pokrećemo te sile i snage u čovjeku koje onda rade dalje. Znači, izuzetno je bitna znači, i ta duhovna i, i duševna strana. A same te metode i tehnike kojima se služimo su i um, euritmija i antropozovska muzikoterapija. Evo, možemo kasnije spomenuti i neke glumačke tehnike koje se primjenjuju koje su usput i terapeutske tehnike. Izuzetno, je va, izuzetno su važni ritmovi i izuzetno je važno taj ciklus u, ovaj, u životu čovjeka i dnevni, i tjedni, i godišnji, i ciklus godišnjih doba. Jer u određeno doba, na primjer, prehrana je izuzetno važna kod liječenja antropozovskoj medicini. Jer nije svejedno što jedemo i kada jedemo i na koji način jedemo. Znači, tu su određena pravila koje su vrlo važna da se jede ono što je u okviru tog dijela gdje smo odrasli, znači gdje živimo, da ta hrana nije zagađena i tako dalje. Tu je puno detalja, ali sama fascinacija antropozovskom medicinom je ta priča da, što su možda i zamjerali Steineru i u ono doba da je uloga zapravo karme odnosno reinkarnacije da je bolest put. Znači bolest je došla zato i taj simptom bolesti ukazuje nam koji je uzrok. I to je zapravo po meni fascinantno, jer mi kroz simptom bolesti nećemo uništavati simptom, nego će nam taj simptom ukazivati kojim putem trebamo krenuti ka iscijeljenju. I često puta svi ovi mogući medicinski, latinski nazivi ne, nam puno ne govore, ali kad kažemo boli me glava, nekome se po, popeli su mi se svi na glavu, znači sam simptom govori da nešto moramo promijeniti. Čak pomalo i gdje. I, i da, i, i upravo određeni dijelovi tijela i određeni organi koji su povezani i sa određenim plamentama i koji su povezani sa određenim biljkama, pogotovo sa homeopatskim pripravcima, izuzetno su važni. To sve jako stvari na kinesku i aerobijsku medicinu po svojim e, principima. Pa čuta, ja nisam liječnik, mm -hmm. ja e, sam Sad, imala iskustvo, mm -hmm. ali ono gdje sam ja imala iskustvo i gdje sam bila fascinirana, gdje sam osobno sudjelovala, to, su bila, to je bila glumačka pedagogija i određena terapija prema poznatom učitelju glume i pedagogu Čehovu koji je to preuzeo od Štajnera. Mm -hmm. I ono što sam vidjela, to je bila u ritmija s čime sam bila fascinirana. Evo u centru sam čak bila i probala neke stvari gdje, je ta, gdje ti vi imate potpuni sklad duha, duša i tijela kroz određene ritmove, gdje vi zapravo možete otplesati riječ i gdje vi zapravo na nekakav način sebe usklađujete. Usklađujete tu energiju i stvarate jedan harmonični sklad. Znači, gdje je disbalans nastao, vi ga harmonizirate. Znači, ne kao u kineskoj medicini, ne znam, poboću akupunkture. Ovdje mi to radimo kroz vibracije glazbe, kroz određene pokrete i zapravo ulazi i kroz meditaciju i na taj način zapravo se te, te energije usklađuju. To nisu lijekovi kojim ćete vi odmah, na primjer, reći, aha, evo, ja ću sad popiti taj lijek i ja ću sutra biti zdrav, To je rad na sebi, jer ta bolest, taj poremećaj, taj problem se pojavio s razlogom. I ako mi ne gledamo holistički i ne vidimo gdje je taj razlog i ne gledamo, na primjer, kao kod valdorske pedagogije, temperament, izuzetno je važno liječnik gleda koga ko, ko ste vi temperamenta se, do čega je da, dovela ta bolest da tako da je, da, je, da je ta priča ovaj, izuzetno važna i naravno to je ta tročlanost, znači gdje je taj nesklad između tog materijalnog i duhovnog, tu nastaju problemi. Evo, tu nastaju problemi u društvu. Kada se pričamo o vizionarstvu Rudolfa Štajnera, u zadnje vrijeme malo je potaknut ovom emisijom, evo, tako sam malo čitao neki od tih njegovih brojnih stvarno predavanja i nevjerojatno koliko su ono stvari na mnogo načine, načine futuristički. Pa evo, prije nego što možda date još koji primjer, evo, ću jedan citat koji znači stiže s početka 20. stoljeća, prije više od 100 godina od sad. A kaže Rudolf Steiner u to vrijeme, u budućnosti ćemo ljekom ukloniti dušu. Pod izgovorom zdravog gledišta postojat će cjepivo pomoću kojeg će se ljudsko tijelo odmah nakon rođenja što prije tretirati tako da ljudsko biće ne može razviti misao o postojanju duše i duha materialističkim liječnicima bit će povjeren zadatak uklanjenja duše čovečanstva. Kao što su danas ljudi cijepljeni protiv ove one bolesti, tako će u budućnosti djeca biti cijepljena substancom koja se može proizvesti toliko precizno da će se zahvaljujući tom cjepivu ljudi biti imuni da ne podlegnu ludilu duhovnog života. Čovjek bi tako bio izuzetno pametan, ali ne bi razvijao svijest, a to je pravi cilj nekih materialističkih krugova. I onda objašnjava kako se eteričko tijelo tako odvaja, da bi rekao da odnos između univerzuma i eteričkog tijela tako slabi i čovjek postaje automat, jer se fizičko djelo čovjeka na zemlji mora polirati spiritualnom voljom. Dakle, cijepivo postoje svojevrsna vojna sila. Čovjek se više ne može riješiti datom materialističkog osjećaja. On postoje materialističan po ustrojstvu i više se ne može uzdići do duhovnog. Skoro da je nemoguće kad danas uh, u ovo vrijeme čitamo ove tekstove, kako oni uh, nekako rezoniraju sa stvarima koje se događaju, naravno iz perspektive nečega što se zove duhovna znanost. Pa u kojoj mjeri uh, se tako Štajner bavio zanimljivima predviđenima budućnosti ili možda uvidimo budućnosti i što možemo od njega saznati o tim uh, budućim trendovima, a možda za nas već i sadašnjim? Da, evo, kao što nam se ovo čini šokantno, činilo se i šokantno i smijali su se ljudi kad je govorio o tome da ako kravama, biljojedima dajemo da jedu meso, da će poludjet. Sjećamo se 90-ih godina da je to bio veliki svjetski problem. Steiner je isto rekao da 2200. godine bit će veliki problem vezano za IT sektor. Nije ga nazvao IT sektorom, ali znamo da se o tome radi. Jednostavno da ćemo biti toliko ovisni o tehnologiji da naš razvoj, razvoj čovjeka će stradati na neki način i da je tu veliki problem i u valdorskim školama se jako pazi i u školama i u vrtićima da djeca rade što više sa rukama. Jer mi u stvari danas je real, realnost i u vrtićima i u školama više se gotovo ništa ne radi sa rukama, uskoro više neće oni pisati. Ne. Isto tako on je predvidio, rekli smo o tom IT sektoru, da ako tri naraštaja u obrazovanju krenu samo prema materialističkom obrazovanju i tom aspektu života da će se desiti za čovječanstvo velike pandemije. Dakle, to je rekao prije više od sto godina. A ako tri generacije se samo obrazuju materialistički, da će se desiti velike pandemije bolesti za čovječanstvo. Dakle, e Jako puno toga je, mislim, on je jednostavno živio na toj frekvenciji, vidio je stvari koje će nam se događati u budućnosti i neke stvari nam je čak i teško razumjeti. Evo ovaj citat koji ste pročitali možda prije deseta godina bi bio nerazumljiv, sad nam je možda malo bliži. E, neke stvari su lijepe, neke stvari e, su šokantne, međutim sve su to neki napuci e, za novo doba da probamo izbjeći, e, jer čovjek ima mogućnost izbora. Na kraju i on je poznati po svojoj e, filozofiji slobode. Jel? Cijel njegov koncept i bit, njegov kičma njegove, njegovog e, nauka, jesu stvari da spoji to duhovno u čovjeku sa duhovnim u svemiru i Filozofija slobode. Čovjek ima mogućnost izbora. Tako da e, i u načinu odgoja, i u načinu obrazovanja, i u načinu prehrane, načinu uzgoja hrane, danas ljudi imaju mogućnost mm -hmm. izbora. Da, samo moraju imati određenu Razinu ideju svijesti. o stvarima. Svijesti. Razinu svijesti. Da. Što će odabrati? Mm -hmm. Dobro, neko novih stvarno nevjerojatnih vizionarskih uvida. Možemo se pozabaviti još jednim područjem koje je Rudolf Steiner također dotaknuo. To je, dakle, pitanje ustroja društva i također i možda ukratko pitanje ustroja ekonomije. A možda, ako sve te vibracije daju, bude u nekoj budućnosti i emisija samo o ekonomiji koja zapravo preozlazi iz filozofije Rudolfa Steinera. Ali za početak, kakve su se mogle pouke antropozovski izvući po pitanju društva, kako bi trebalo biti ustrojeno, pa onda naravno i njegovih ekonomskih. To je Steinerov pokret za tročlanost, njemačka riječ Dreigliederung, koji je nastao u na jednoj vrlo specifičnoj situaciji u Njemačkoj. Nakon što je Njemačka izgubila prvi svjetski rad, došlo je do velike depresije, do, do pada energije, do jednog jadnoga stanja i um, Steiner je zapravo napravio jednu jako dobru ideju. I um, veliki tadašnji umovi su se složili koji nisu bili antropozofi, između ostalih bio je i Herman Hese koji je potpisao peticiju koja je poslata na određena mjesta u tadašnjem političkom državnom vrhu, gdje je on uzeo postulate francuske revolucije, egalite, liberte, fraternite, znači sloboda, bratstvo i ovaj... Znači, kako, na koji način ta tri postulata francuske revolucije posložiti u vrijeme tog kolapsa Njemačke i pomoći da to društvo bude zdravo? Odnosno, kako ozdraviti društvo opet imamo tročlanost, gdje je on društvo podijelio u tri sektora. Gdje je podijelio taj takozvani duhovni dio društva, gdje je podijelio na gospodarski dio i gdje je podijelio državu. I e, sam sistem je takav da ne može država e, prema Štajneru upravljati duhovnim. Isto tako, znači, ta sloboda treba biti u duhovnom smislu. To prijateljstvo, partnerstvo, zajedništvo treba biti u, znači, taj fraternite, treba biti u gospodarskom, ekonomskom smislu, kroz zadrugarstvo, kroz određene oblike udruživanja. A ta priča pravednosti, znači, znači jednakosti, egalite, treba biti država, znači da se brine određenim dijelom zaštite svojih građana kroz vojsku, kroz policiju, ali država nema šta utjecati na duhovni razvoj. Ali duhovni razvoj čovjeka koji se onda razvija da se spaja to duhovno, to gore sa onim dole, što je rekla Diana, znači taj impuls je izuzetno važan, jer bez duhovno razvijenih ljudi neće biti dobroga niti gospodarstva, niti države. I sad kad vi vidite ta tri sektora koje svaki radi za sebe, a koji treba biti harmoničan, i mi danas, nakon stoji nešto godina, vidimo Štajnera, onda zapravo dobijamo do fascinantnog recepta gdje mi imamo otvoreni um, otvorenu volju i otvoreno srce jer svaka od tri stvari to povezuje. I znači kakva je to ekonomija? To nije ništa drugo nego pomak od jednog egocentričnog sistema ka jednom ekocentričnom sistemu. Znači sa ega na eko, gdje mi u današnje vrijeme, gdje smo negdje na putu te sukreativne i ovaj, pogotovo sad u ovoj situaciji korona, posebno post korona krize, gdje moramo zapravo razmišljati na potpuno drugi način kako, se, kako je, na primjer, razmišljao ovaj kapitalistički sistem, gdje je bilo isključivo tržište i gdje je čovjek radnik za koga se Steiner posebno zauzimao i kroz valdorsku pedagogiju, jer je to ime nastalo od tvornice Valdorf cigareta, ali ga je tada vlasnik tvornice molio da drži predavanja iz tih predavanja je onda i nastala pedagogija. Znači gdje je čovjek pretvoren u robu, odnosno njegov rad je pretvoren u robu i ono što je Štajner govorio kad je objašnjavao taj tročleni sistem, rekao je u, u feudalizmu smo imali robove, u, ovaj, imali smo znači, roba koji, koji je prodavao se za, za određeni iznos i koji je radio. Onda smo dobili kmeta, u, i koji je isto se prodavao. I sad kakva je razlika danas? Čovjek se isto prodaje. Njegov rad je postao roba. On je postao stvar. I to je nešto što je nedopustivo jer čovjek tada gubi svoje dostojanstvo. I upravo tom pričom duhovnog razvoja i tim snagama koje dijeluju u čovjeku da bi se to sve negativno prevladalo i ta pohlepa i mržnja i, i ta priča uh, neslaganja. Znači ta treba se priča uskladiti u čovjeku jer sve kreće iz individualne svijesti. Znači, ako taj čovjek bude dobro postavljen, onda će biti dobro postavljeno i društvo. Jer čovjek je taj koji čini društvo. Znači, to je jedan pošteni socijalni koncept gdje zapravo idemo ka zajedništvu i gdje idemo ka jednom sasvim drugačijem sustavu i u životu u našem privatnom, ali i u društvenom. Zanimljivo da odjeci tih ideja, slučajno, sinkronizitetno ili namjerno se danas mogu naći u idejama poput Ubuntu, a ideja kontribucionizma gdje zapravo se radi o o tome koliko će svatko pridonjeti. Ali, pardon, Krešo, nisu ga razumjeli tada. Mi ga danas razumijemo. Jako, jako su tu peticiju potpisali, ta priča u Njemačkoj nakon prvog svjetskog rata, ali on je predvidio šta će se dogoditi sa drugim svjetskim ratom i upozoravao, iako je on umro 25. i nije doživio, hvala Bogu, drugi svjetski rat, ali se tada već osjetila ta jedna drugačija priča i on je znao šta će se dogoditi i kroz svoju viziju, vidovitost je uspio dati jedan fenomenalan recept. predvidio je i točno 70 godina da će se održati socijalistički savez uh -huh. i točno nakon 70 godina se raspoda. Uh -huh. Kada već pa pričamo o, o tim, o tim da. područjima, znači, sad smo dotaknuli pedagogiju u poljoprivredu, dotaknuli smo zdravlje... I slično, e, dokle dok, dok smo društvo i ekonomiju, pa i predviđanja, još jedan od ili rekao bih, nasljeđaja Rolfa Štanjera je organska arhitektura. Sovremno je cijela jedna emisija na Rubu znanosti bila posvećena tom, nazovimo ga žanru, makar je on fleksibilan, ne baš jasno razgraničen. Ima uvijek puno elemenata organske arhitekture u nekim drugim mjestima. Međutim, što je to? bila u Štajnerovom smislu u njegovoj glavi ideji ono što je zapisao organska ar arhitektura i gdje se može vidjeti? Osim, naravno, spominjali smo već Getreanom i okolna zgrada, ali koliko je ona zapravo postala uh, neka činjenica oko nas? Organska arhitektura je isto kao i poljoprivreda, biodinamička i valdorska pedagogija i antropozovska medicina, uh, nešto što se radi... Ovdje se radi o dakle, arhitekturi u sklađenoj sa prirodom i sa prirodnim ciklosima pojednostavljeno. Dakle, nije sve jedno na kojoj stranje možda ulaz u neku zgradu ili kuću gdje se nalazi pojedine prostorije, koje boje prevladavaju. Dakle, to su neki osnovni principi. Isto je jedna znanost koja se treba temeljito studirati naravno, spomenuli smo Geteanum, spomenuli smo i neke ostale zgrade u Dornahu, možemo naći u centru Rudolfa Štajnera dijelomičnu organsku arhitekturu. Dakle, on je u temelju taj pojam or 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 organske arhitekture kao prvi i mnogi, mnogi kasniji poznati svjetski arhitekti preuzeli su ta učenja i nadopunili od njega. Pasivne kuće, samoodržive kuće, nisko energetske kuće, sve to ima uporište u onome što je Steiner govorio da se podrazumijeva pod nekakvom, ajmo tak nazvat, organskom arhitekturom. Dakle, to je jedno cjelovito znanje, dosta kompleksno, vrlo interesantno i čije vrijeme tek dolazi jer e, ako pogledamo razinu energenata u svijetu i ćemo morati brinuti da su naše kuće nisko energetske mm. i održive, a svo to uporište je upravo onome što je Štajner govorio i podrazumijevao pod organskom arhitekturom. Kada pričamo o evo, centru doktora Rudolfa Steinera, on je zgrađen i pod uticam organske arhitekture. Ali pustimo sad fasadu i Koje su sve djelatnosti, čime se sve danas bavimo u mjestu, znači u kraju u kojem je Rudolf Steiner rođen? Eto što se danas tamo zbiva u njegovom centru? Pa evo, tu rodnu kuću Rudolfa Steiner u Donjem Kraljevcu otkrili su švicarski antropozofi 1966. godine i od tada tu dolaze ljudi doista iz cijelog svijeta. Na samom otvorenju te 66. bila je Inger Bergman, i ljudi poput nje i različiti znanstvenici sa svih kontinenta i od tada, od te 66. godine, postoji impuls da se tu nešto vezano za Štajnera napravi, učini i tada, tek 2007. godine, osnovala se javna ustanova, doktor, centar doktora Rudolfa Štajnera, na inicijativu općine Donji Kraljevec i međimurske županije. I Centar se nalazi vrlo blizu same rodne kuće čime se mi bavimo? Bavimo se kao nekakav kor, smjer je biodinamička poljoprivredna proizvodnja, jer smatramo da je to nekakva osnova upravo buđenje svijesti o načinu uzgoja onoga što jedemo i da ljudi razumiju sam princip proizvodnje hrane i da, je, da nije sve jedno što jedete ili kakvu vrstu salate jedete na način koji je ona uzgojena. Tako da dosta radimo sa školama, sa vrtićima, edukacije, radionice. Predajemo na različitim fakultetima kao gostujući predavači. Međutim, ograničeni smo ljudskim resursima. Iz tog razloga imamo i neke druge sekcije. Sekcija za antropozofiju, sekcija za valdorsku pedagogiju, sve ove teme koje smo danas ovdje komunicirali. Mi smo posložili u, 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 u formi sekcije gdje onda pozivamo sve one koji žele biti prijatelji centra da se mogu uključiti u neku od sekcija i dalje onda razvijati e, određeni smjer. E, naravno, e, danas smo i nacionalni centar, referentni centar za biodinamičku poljoprivredu Republike Hrvatske koju podržava i Ministarstvo poljoprivrede i neka druga ministarstva, ovisno e, e, koje stvari Organiziramo, organiziramo doista dosta konferencija različitih edukacija, predavanja, ugošćujemo neke inozemne predavače od kojih i mi još učimo, tako da je velik, širok krug djelovanja i onoga čime se mi bavimo. Eto vi se inače bavite turizmom odnosno obrazovanjem mladih za te rekla bi se kreativne industrije u ovom konkretnom slučaju turizam. Pa kad već pričamo o Rudolfu Steineru i onom što je za njega preživjelo razvilo se, pa eto nekad se više ni ne primjećuje da je krenulo od njega koliko je možda zaživjelo ili čak postalo poznato. Čini se da između Rulofa Štajnera i turizma, a zemlja Hrvatska je naravno turistička zemlja u mnogim još i neoskorištenim kapacitetima, postoji neka veza. I koja, koje su to pouke te turističke koje opet dolaze od Rudolfa Štajnera, mada on nije imao u to vrijeme, baš pretpostavljam u glavi turizam, ali danas se mogu primijeniti na razne načine, pogotovo u okolnostima gdje ljudi čak malo i osjećaju težnju pobjeći negdje gdje je malo ovako, da kažemo, otvoreni prostor i unutarnji i vanjski. Pa mislim, ovo postoji veza, postoji fenomenalna veza, zato jer upravo novi trendovi u turizmu, znači taj transformacijski turizam, ekološki turizam, healthness, načini kako se čovjek može odmoriti, kako je može odmoriti duh, dušu i tijelo, savršeno se uklapaju u Štajnerovo učenje. Dajte znači, nekoliko primjera. Evo, primjer je, na primjer, kako možemo kroz naše goste na malim, ne znam, OPG-ima, malim obiteljskim hotelima hraniti sa biološko-dinamičkom hranom, pripremati im te i oni mogu sudjelovati u uzgoju te hrane, pomožemo ih educirati, na koji način mogu meditirati, kako se mogu kroz ne znam, euritmiju, kroz nekakve te glumačke ovaj, terapijske tehnike, opuštati, znači taj jedan healthness gdje je sad burnout i mi kroz prirodu, kroz interpretaciju prirode kroz, na antropozovski način, mi zapravo spajamo to duhovno kroz prirodu u čovjeku i na taj način zapravo gradimo jedan drugačiji identitet, pogotovo kontinenta Hrvatske. Ako vi vidite ove brojke koje sam ja sačitala, da su to tisuće i tisuće, stotine tisuće milijuni ljudi na svijetu koji znaju za Štajnera, koji bi vrlo rado došli vidjeti gdje je on rođen, znači nama se otvara cjelogodišnji turizam i jedna potpuno drugačija prilika da iskreiramo cijeli niz različitih turističkih proizvoda koji će zapravo privući baš te ljude od valdorskih škola od ovih posebnih potreba kem hilla od ljudi koji se bave antropozovskom medicinom znači postoji jako puno društava antropozovskih u svijetu znači svi oni su naši potencijalni turisti ali šta moramo napraviti? Moramo a, smještaj prilagoditi Štajnerovim principima i moramo a, ljude educirati o tome kako pristupiti tim Aha. gostima. Znači mi ne možemo s tim gostima postupati kao sa klasičnim masovnim turistima jer oni tu nisu. On znači mi moramo nešto. edukacija, rad na osvještavanju lokalne zajednice i na odgovornim ljudima da oni shvate da mi imamo priliku fenomenalnu za cjelogodišnji turizam. Jer ako radimo sa valdorskim vrtićima iz cijelog svijeta, Aha. oni nisu vezani za školsku godinu. Oni mogu dolaziti tokom cijele godine. Ako radimo s ovim nekakvim terapeutskim udrugama kojih ima... Znači vi ne morate ići na klasične turističke sajmove i nuditi nekakve e, tradicijske programe koji su neinteresantni, koje imaju svi drugi. Mi imamo nešto što nema niko. Mi imamo zemlju u kojoj se rodio Rudolf Steiner imamo sad i centar koji će postati uskoro i svjetski centar jer je upravo to mjesto gdje se Štajner rodio. I ono što je interesantno u cijeloj toj priči da taj know-how za tu klasičnu turističku priču se može izuzetno dobro oplemeniti sa ovim know-howom. znači mi nismo sad u sukobu sa ovim da tako kažem klasičnim turizmom jedino smo u sukobu sa samim sobom ne. jer moramo shvatiti da moramo učiti i da moramo naučiti šta napraviti da bi ti gosti došli znači to ne u marketiškom sad smislu dignuti to na društvene mreže znači moramo tu priču a to je proces ne. to ne ide preko noći Dobro. Roman, e, ja, ako mogu dodati Uh, u Međimurskoj županiji gdje je smješten centar, mi to već radimo, dakle uh, udružili smo se sa, uh, uh, sa hotelima, sa privatnim smještajem, sa proizvođačima biodinamičkima uh, gdje upravo na uh, ovim postulatima uh, jer nam doista dolaze gosti iz čitavog svijeta koji ostaju dva dana ili dva sata, moramo ih zainteresirati i oni nam se vraćaju ponovno i upravo ovo što je profesorica Lekić rekla, to već stvarno realiziramo i materializiramo. Pa da, ne treba čovjek biti vizionar kao Rudolf Steiner da bi vidio turističke potencijale u Međimurju, upravo svega ovo ja što smo u pričali. Ali Međimurju, na cijelom kontinentu. Ali ne, evo, nismo, je i Tako, mi smo Međimurje i brendirano. Tako, moramo od negdje početi. Mi da. smo i brendirali 2018. godine, upravo i Međimurje kao zemlju u kojoj je rođen mm. dr. Rudolf Steiner i e, to smo mm. je predstavili vrlo uspješno mm. i u Briselu i bilo je prihvaćeno jako dobro. Dobro, Romana, Dijana, hvala vam na ovom koliko dugom, toliko i kratkom izlaganju Rudolfu Steineru i do neke sljedeće prilike, dođenja Hvala vama što ste Hvala nas ugostili. Hvala vama na pažnje. To u vrijeme kad se i samo društvo podređuje tehnološkim principima, pravo je vrijeme za podsjetiti se na ljude, ljudi poput Rudolfa Steinera, koji je o čovjeku i društvu razmišljao ne kao o stroju, već nekoj vrsti organskog zbira procesa, koji se zbivaju u duhu i u stalno se promjeni. Uz to čovjek je također dio prirode, pa je svako promišljanje Rudolfa Steinera, bez obzira ili riječ o pedagogi, medicini, poljoprivredi ili društvu, u središtu interesa imalo zadržavanje čovjekove povezanosti i integriranosti sa svijetom prirode te razumijevanje cikličnih principa živog svijeta. Baš kao što nakon svakog dana dolazi laka noć.